Kada je prije nepunu godinu dana konstituiran ovaj saziv Gradskog vijeća grada Rijeke mojim izborom za predsjednicu, rekla sam da mi se čini kako u vijeću doista imamo ljude kojima je stalo da nam svima u Rijeci bude bolje. Razlikujemo se dakako po svjetonazoru, temperamentu, idejama i projektima koji su nam najvažniji. Ipak, sa zadovoljstvom mogu reći da nam je od razlika svima važniji zajednički cilj, a to je dobrobit Rijeke, odnosno Riječanki i Riječana. Početak mandata mojih zamjenika i mene obilježila je svakako borba za svako novo mjesto u gradskim vrtićima, koju smo nastavili ove godine. Prije dvije godine imali smo gotovo 350 neupisane djece, a ove godine bit će ih manje od 100. S novim kapacitetima koje već pripremamo. I naravno, nismo time zadovoljni. Gradit ćemo nove vrtiće i preurediti postojeće, sve dok taj broj ne bude nula. S druge strane, zadnjih nekoliko godina najaktualnija je svakako tema novi autobusni kolodvor u kompleksu Žabica, kojim želimo pokrenuti projekt koji je Riječanima već dugo trmuo. Moram reći da to nije samo kolodvor, nego i velika garaža u centru grada s još mnogo potrebnih sadržaja u središtu grada. Vjerujem zato da će ga građani podržati. U ovih 365 dana smjestilo se i mnogo poteza kojima pokazujemo kako želimo razvijati Rijeku i mijenjati ovaj grad. Od smanjenja prireza koji ćemo nastaviti do kraja mandata, do nove poduzetničke zone Vodovod, od proširenja uspješne urbane aglomeracije Rijeka do nove zgrade gradske knjižnice, od građanskog do zdravstvenog odgoja i još kvalitetnijeg socijalnog programa. Već u prvoj godini mandata, kao Europski grad sporta, povećali smo ulaganja u sportske programe i nastavili uređivati sportske objekte. Moramo zajedničkim snagama ulagati i podržavati projekte ovdje na području grada Rijeke. Rezultat toga je i ostvareni projekti na Ruškom području i Zagrebačka obala i naravno činjenica da s tom koncesijom Riječka luka dobiva teret koji je potreban negdje 24. najkasnije 25. od milijun TIU-a, što je više nego luka Koper i tome težimo. I naravno realizacija ceste D403 koja će biti u funkciji najviše Zagrebačke obale, ali i tog prometnog zapadnog dijela grada Rijeke i s tom cestom, a prethodnom cestom D403 i s ovim spojem koji spaja centar grada kroz lučko područje, mi ćemo s tim prstenom zapravo riješiti kompletno prometno grad Rijeku i rijetko koji grad na Mediteranu, vjerujte mi, dosta sam toga obišao, rijetko koji grad ima riješenu prometnu infrastrukturu kao što će to imati grad Rijeka. Zrelost je jedna faza u kojoj Rijeka došla prije dosta vremena i sada je najveći izazov u stvari da se iz te zrelosti izvuče neki kontinuitet i trajnost i ne dao Bog pocvalost i umor. Moj mandat je započeo ovaj predsjednički mandat, tako da sam dva dana nakon prisege došao u Rijeku na otvorenje Rijeka kao grada kulture. Kako je završio, znate, tri dana kasnije je bio prvi slučaj korone u Hrvatskoj, sve otišlo u nekom neželjenom pravcu. Vama želim da vam to ne bude nimalo simbolički moment, da se grad razvija, da bude uspješan, ambiciozan, lijep, čist, uredan, naprosto da bude jedno poželjno mjesto za život, jedno od najboljih mjesta za život u Hrvatskoj i u ovom dijelu Europe. Ja sam uvjeren da to možete i ja sam u tom smislu uvijek bio ponosan i malo zavidan Rijeci. Ovim nagradama ukazana nam je posebna čast i odano nam je najdraže priznanje jer dolazi iz našeg grada Rijeke. Mladima bih poručio da mogu učiniti sve što žele, samo to trebaju jako, jako htjeti. Uz napomenu da se vrijeme lako potroši kao i novac. Međutim, novac se može ponovno zaraditi, ali